Danas svečano i svjesno izjavljujem da ne vjerujem i nikada neću vjerovati u Boga koji traži da ga se ljudi boje, u Boga koji kaže, platit ćeš ti me. Vjerujem u Boga koji preljubnicu spašava od kamenovanja, koji izgubljenu ovcu uzima na ramena i rukama grli rasipnog sina. Ne vjerujem u Boga koji bi sprečavao ljudski razum u njegovu traženju. Boga koji priječi čovjeku da raste, da osvaja, da se preobražava, da se razvija dotle, da postane gotovo kao Bog. Vjerujem u Boga koji je u svemu što živi ostavio trag svoje ljubavi. U svakoj vlati trave otkrivam njegov pečat. Bog je dublja povezanost svega što postoji. Svega što postoji u čitavom svemiru. Slušajte, ne vjerujem u Boga Djeda Mraza ili Božićnjaka koji će samo donositi darove bez ikakve naše obveze ili dužnosti. Vjerujem u Boga malog djeteta Isusa pred kojim je radost, budućnost i život. Boga koji nema čarobni štapić za naše probleme, ali Boga koji nam daje milost da uz njegovu pomoć riješimo sve naše životne poteškoće. Ne vjerujem u Boga za koga ljudi vrijede, ne po onom što jesu, nego po onom što imaju ili predstavljaju. Vjerujem, čvrsto vjerujem u Boga jer me čini boljom osobom nego što jesam. Meni nikako drugo čudo ne treba. Vjerujem u Boga koji ljubi siromašne, jer kod siromašnih u prednosti su stvari, a kao što znamo, kod bogatih prednost imaju stvari. Ne vjerujem u Boga koji se zadovoljava da čovjek kleči, čak i ako ništa neće da radi. Boga onih koji misle da ljube Boga samo zato što se u nikoga ne diraju. Vjerujem u Boga koji ljubavlju i praštanjem ispunja doline ljudskog srca. Boga koji me uči da ljubiti znači dati sebe, ni manje, ni više od toga. Ne vjerujem u Boga diktatora, u Boga moćnih i bogatih. Boga koji silom pravi red, utjeruje strah malenima i ne daje nadu siromašnim. Vjerujem u Boga koji ljubi siromašne grešnike. Boga koji ljubi svog izdajicu i dobromu razbojniku raj obećava. Vjerujem u Boga koji oprašta onima koji ga razapinju. Ne vjerujem u Boga koji ne bi bio ljubav i Boga koji ne bi znao pretvoriti ljubav u ono što je čovjeku najvažnije. Boga u kog se ne bih mogla pouzdati i onda kad zakažu sve nade. Kad vidim nekog čovjeka, pa bio on i slomljen, ja vjerujem u biće veće od čovjeka. Pogledaj u oči djeteta i vidjet ćeš Boga. Vjerujem u sunce kad ga i ne vidim. Vjerujem u ljubav kad je i ne osjećam. Vjerujem u Boga kad se ne javlja i šuti.